gledati neke vježbice da možete sami malo trenirati. Vježbice su jednostavne, možete i sami napraviti. Uzmite jedan pojas, stavite ga ispod sebe i radite skokove naprijed, nazad, preko pojasa. Tako, onda možete pojas ukrenuti samo sa strane i skačete desno-lijevo. I možete napraviti od pojasa kao neki krug i skačete desno-lijevo, naprijed, nazad. Sljedeća vrstica je vrstica snage i slizanja, takozvana ručica, stavimo se slijedom i hodamo rukama što više možemo naprijed i slijedimo se na sad ćete možda zakrenuti samo na drugu stranu da vidite bolje. Znači slijedom i lagano hodamo rukama prema naprijed, iskrenimo se i vratimo se nazad. Sljedeća vježbica možete koristiti za zagrijavanje, možete koristiti i za vježbice snage. Stanimo u položaje na koljenima, ruke su počnu hodati sve, stavimo ih pod 90 stepeni tako da ne budu ispred stomaka. Koljena ne budu ispred stomaka, ovamo, nego su znači tačno u svojoj ravni i tako se krećemo. Sljedeća vježbica, za ovu vježbicu trebalo neki rekvizit, bilo kako lopta ili bilo neki predmet koji imate da nije puno težak. Stavimo se u cilj odmah neka situacija, uzmemo loptu, izmemo nogu, dotaknemo zid, nakon toga istegnemo skroz iza glave. I opet tako, još naprijed, nazad. Može se tako isto raditi desno-lijevo. Podjeljujemo zid ili ormar u visini glave, istežemo ruke, pravilno savijaju se. Vidite kako ne treba vidjeti ruke, ne savijaj u glavu, nego i u zid. Ova vježbica pomoćom za koordinaciju i snagu, uzmemo loptu ili jaku, nešto što vas neće povrijediti, bacimo, spustimo se slučaj, loptu bacimo, sručimo, ne patimo i vratimo se slučaj. Pa ću to uzmemo na vježbica vidjeti. Sljedeća vježba, pomoće nam za snagu nogu, stanemo na jednu nogu i prebacujemo se na drugu. Što više skačemo u stranu, kad doskočimo, stavimo se u koljenu, sličnemo i izbacimo se na drugu.